Današnje utakmice malo je još su glave vruće, ali imali smo dvije utakmice zaredom, znači sinoć smo igrali 7 sati, isto protiv ekipe Slavonskog Broda koju smo pobijedili, 6 razlike, evo danas isto također tvrda utakmica, slična jučerašnjoj, samo uz manjak sportske sreće malo ipak pošlo na stranu Slavonskog Broda. Utakmica je bila vrlo napeta kao što vidite po samom rezultatu i šteta što nismo uspjeli pobijediti na kraju, koje sutra dolazi. Cibona, igramo sutra popodne u 6 i pokušat ćemo pobijediti. Pa napeta, napatili smo se s njima i prvu i drugu utakmicu, a eto, obje ekipe su izvukle što su htjeli, to je pobjeda.